Kada o nečemu govoriš, moraš znati što govoriš. Znači, Podorska magistrala nije jedna mala dionica unutar Varaždinske županije. Stamo ti me čisti osjećaj da imaju gledatelji. Kad razgovaramo o Podorskoj magistrali, razgovaramo preko 340 km dionice da. ceste. I od tih 340 km dionice ceste koje počinje od granice sa Slovenijom, bivše granice sa Slovenijom uh -huh. do Iloka, Hrvatske ceste razvijaju po fazama i u različitim dijelovima. Naprimjer, Imate dio koji je između Nuštra i Vukovara koji ove godine ide u natječaj. Imate dio koji se ovdje priprema za objelaznica Petrijanca, Hraščice, e, Sračince Petrijanca koji je u studij utjecaja na okoliš. Imate za Koprivnice, gdje je studij utjecaja na okoliš i izvođenje e, bit će natječaj za dokumentaciju za lokacijske dozvole. Znači, sve faze projekta idu u dobrom smjeru. Taj projekt je jedan od bitan, znači ne razgovaramo samo o malom dijelu Varaždinskoj županiji nego razgovaramo o cijelom projektu. Da, greda, da gledatelji imaju uopće osjećaj koje je to dionica, pa mislim da evo ova slika pokazuje, ovo je Podarska magistrala. Mm -hmm. Znači Podarska magistrala nije mali ficlek samo u Varaždinskoj županiji nego to je cjelokupni projekt. Mm -hmm. I vrlo je bitan i Hrvatske ceste su krenuli u razvoj tog projekta kao što sam rekao po fazama i sigurno ovaj nije nikako zapostavljeno.